Oko 30 mladih Goroždana već duži period okupljeni su u teatru mladih i oni se svakodnevno druže i vrijedno radi na oživljavanju afirmacija amaterske pozorišne scene. Dio atmosferi i onoga kako i na koji način rade ovi mladi ljudi zabilježili smo na jednoj od proba, a mladi su općinskim i kantonalnim vlastima odlučili uputiti poziv i svojevrsnu poruku. Pošto nismo našli bolji način da mnogi vide kako je stvarno ovdje u ovoj velikoj sali, želim ovom prilikom pozvati opštinsku i kantonalnu vlast da održi svoju sljedeću sjednicu redovnu u ovoj velikoj sali Centra za kulturu. Želimo da vidimo da li su oni zapravo uz mlade, da li nas podržavaju, da li žele mlade vidjeti u ovom gradu, da li su uz mlade koji rade dobre stvari. Također ovom prilikom ih pozivamo da nam odgovore preko medija, kad će biti, da li će biti, kad je termin i vrijeme održavanja te sjednice i ako ne, razloge svoje odluke. O razlozima njihovog ovakvog javnog poziva i poruke upućene aktualnim vlastima nisu htjeli javno, jer kažu svima je sve u ovom gradu odavno sve jasno i poznato. Pa jednostavno, mislim da svi znaju. Da znaju i oni i mi i uposlenici koji radi ovdje i svakodnevno boravi. Želimo samo da ih pozovemo i da održe oni ovdje jednu tu svoju sjednicu redovno. No i pored uslova o kojima rade i djeluju članovi teatra, mladi vrijedno se pripremaju za svoj nastup pred goražanskom publikom. Šta će biti premijerno izvedeno od teatra mladi, za sada je poznato samo njima. Priprema predstavu sa kojom ćemo izaći za dan Isaka Samokovlije i međutim o tim stvarima ćete biti blagovremeno obaviješteni kako i vi, tako i naša cijenjena publika i naš cijenjeni građani. Iz teatra mladih nadaju se kako će predstavnici općinskih i kantonalnih vlasti njihov poziv i poruku shvatiti ozbiljno te ponuditi svoje odgovore, ali konkretna rješenja za poboljšanje uslova i statusa mladih u ovom gradu.